I ćao svima ljudi, danas ću vam napokon pokazati moj novi room tour. Kao što možete vidjeti, nalazimo se u mojoj sobi. Sad ću vam pokazati detaljno šta i kako. Evo ovdje su vrata, ovdje orman, gore su neke kutije, moja jakna za školu. E, ovo je za vrata da ne lupaju u orman, pošto je tu orman, ovdje je krevet. Tamo je prozor, ovo je onaj dormeo dušek šta god, ovdje je jedan krevet, tu mi brat spava, ovdje ja spavam, ovo je moj dormeo za krevet, ovo je tepih. E sad ovdje imamo ovaj punjač za telefon, a telefona nema, ali to kao neka fora tu. Evo ovdje je jedan zvučnjak, ovdje su ovaj papir i neke slušalice. Ovo je moj ORM, ovo je moj kompjuter i sve to. Ovdje je neka pocepana stolica gdje ja sedim i učim kao. Evo ovdje ima neka muzika svira. Da krenemo dole. Dole je neka kamena lampa, ovdje je kompjuter, neke kutije. Pa ja krenem ovdje. Ima 50 dinara, neke bombone i još 20 dinara i štirolka. Smanj tu muziku. E sad da krenemo od gore. Gore su ove kutije od bombona, baš izgleda fora. Ovdje je pojačalo za ove ovdje zvučnike i oni tamo. Ovdje je još jedan monitor, ovdje ovaj za internet. E, imamo se i ovo, tu gurneš ovdje i onda tu gurneš slušalice, on je tamo i onda slušaš muziku kao nešto. Kao nešto slušaš muziku, e. Ovo sam već pokazao. Ovdje su moje knjige, maramice, lenjir. Ovo je Bluetooth zvučnik, kao što možete vidjeti. Ovdje je taj još jedan zvučnjak, ovdje su kutije od bombona. I vidite, sada ovo neće da ispadne. Neće da ispadne zato što kad se sluša glasna muzika, ovo se trese i onda ovo padne i onda se ne prospe. To je tako napravljeno. Ovdje mi je torba za školu, ovdje je peć. Prazna. Ovdje je prekidač. I to je to. Tamo ima isto neke kutije. I to vam je taj moj room tour. To jest moja soba. Evo, sve to. Kako dobro izgleda ovaj tu gdje je kompjuter. I to je bilo to od ovog kratkog klipa. Kao što možete vidjeti, evo ovdje ću da sednemo, evo ovdje sam i ja. I to je bilo to od ovog klipa, lajkujte i subscribe-ite se na kanal i vidimo se u sljedećem, ćao!